teretanu dolazim već cirka 2 godine. Počela sam s pilatesom, ali kako sam imala bolove u leđima i dijagnosticirana mi je osteoporoza, nastavila sam s teretanom. Treneri, ne znam koga mi više pohvalila, Ivona, Draženi i Marija su mi pokazali vježbe za ujačavanje mišića uz kičmu i fantastično se osjećam. Redovito dolazim 3 puta tjedno i to sam si uzela kao jednu pozitivnu obavezu i toliko sam se već navukla da ne mogu zamisliti da ne dođem na trening. Vidim veliko poboljšanje, puno sam pokretljivija, a jedna interesantna činjenica je da sam prije 1,5 godina sistematsko bila visoka 167, a nakon svih vježba u teretani ove godine sam bila 169. Znači da se moja kralježnica ipak malo ispravila. Mislim nastaviti, preporučila bi svima da dođu na rekreaciju jer je to nešto što čovjek sebe mora malo prvo u početku prisiliti, a poslije vidi kolike dobrobiti ima od svega toga.